Svekoliko pučanstvo prvi put u povijesti Liburnija.net donosi audio intervju, a čast koju smo ukazali su naše kolege iz tiskanog izdanja Liburnijskog lista koji danas možete kupiti na svim kioscima, a više o svemu tome skupa reći će nam glavni urednik Vjeko Alilović. Poštovanje, lijepi pozdrav. Sutra ćemo ugledati na širem liburnijskom području prvi primjerak Liburnijskog lista, pa nekoliko ovako generalija o samom listu bi te molio. E, hvala lijepa. Dakle, sutra na svim kioscima moći će se kupiti dvotjednik koji se zove Liburnija, koji je evo rezultat dugotrajnih priprema, minucioznih priprema i koji, za koji se nadamo svi mi koji smo ga pripremali, da će biti na zadovoljstvo i na ponos cijele Liburnije, jer napokon je Liburnija ima svoju novinu. Odlično. Evo, šta ljudi sutra kad kupe Liburnijski list mogu očekivati od samog sadržaja, na koliko stranica, kakav tisak i sve te nekakve detaljčiće bi te molio da nam otkriješ? Evo dakle ovako, Liburnija izlazi na 32 stranice vrlo kvalitetnog papira, dakle ne onog klasičnog novinskog papira, s obzirom da se radi o dvotjedniku i da je doista pripremljen tako da se ne bi čitao kao recimo dnevni tisak u jednom danu, u sat vremena, u dva sata, već da se može duže čitati što zbog svog sadržaja, mislim najviše zbog svojih zanimljivih tekstova, jer se oni doista tiču našeg područja. To je novina dakle koja se ne bavi politikom, to je novina koja se ne bavi showbizom, koja nema crnu kroniku, već jednostavno radi na tome da ljudi koji žive na Liburniji, ali i oni šire, jednostavno da se u njoj prepoznaju i da se kroz nju upoznavaju. Pa onda smo evo odlučili to da jednostavno da se ljudi između sebe povežu, da se promoviraju, da dobiju priliku, što nažalost ne mogu dobiti u nekim drugim medijima. Sportski klub, jedan zanimljiv čovjek, ali smo, kako mi volimo reći, mali čovjek, dobije tog prostora, da dobije, ne znam, stranicu dvije, ukoliko ima što za reći. Evo, to je ono, znači, to je cijela jedna osnovna misla bila te cijele novine. A s druge strane, dakle, radi se o 32 stranice koje ne moraju biti 32, evo, želimo da one postanu i, ne znam, 42 ako treba, kad budemo imali, dakle, i vjerujemo da ćemo imati uskoro i tu priliku, da će se ljudi prepoznati u tu novinu i dobit će priliku da i sami sudjeluju u realizaciji te novine. Cijena novine je pristup, s toba se radi o dvotjedniku, je doista, možemo reći čak i skromno, ali da ona iznosi 10 kuna. Ako znamo da dnevni tisak košta, ne znam, nekih 7 kuna, onda to sve govori samo za sebe, a kažem, dobit će 32 stranice čitljivih novina, dakle zanimljivih, šarolikih, sa različitim područjima i mislim da će im biti doista zanimljivo. Ovo sve što si ispričao jako lijepo zvuči i nadamo se da će te 42 prerasti u 52, pa nekako do 102, onako da bude ko nekad oni časopisi za katalošku prodaju što su nam stizali na adrese. Koja ekipa sudjeluje u stvaranju Liburnijskog lista? Dakle, ovo, mi smo kada smo odlučili dakle, pokrenuti taj cijeli projekt, napravili smo jedan, ajmo reći ovako, natječaj kojemu je uvijek bio da su to ljudi dakle, s ovoga područja koji poznaju ovo područje, koji dišu s ovim područjem. I skupili smo doista, mogu reći, ono respektabilnu ekipu od nekih 20-ak novinara, koji su ono različitih afiniteta, različitih starosne dobi. Od njih je jedan mali dio radio u medijima, tiskanima, ima tog iskustva, onaj veći nema, ali su upravo svojim načinom pisanja donijeli taj posebni recimo duh toj novini i u biti zbog toga smo ih i tako okupili na jednom mjestu. Da, jednostavno to bude novina koja će dati jedan pečat i samoga novinara, koja neće biti ono striktno diktirana. Dakle, i novinari su i oni koji predlažu teme, koji jednostavno imaju svoju autonomiju u svojoj novini, a onda je nama samo da to lijepo uredno zapakiramo grafički i sve da to bude super. Dakle, i naši grafičari koji su radili novinu, evo mogu reći one prve komentare, oni koji su te novine vidjeli, da su doista ono drugačiji od svih drugih novina.
I ono sad, mene nekako, kad sve to skupno pričam, nastojim biti, ajmo reći, nekako objektivan i prenijeti mišljenje drugih ljudi, ali ja bih doista volio samo da ljudi te novine sebi kupe, da ih uzmu u ruke i onda će u biti znati o čemu pričam. Evo, odlično. Znači, jutra ljudi svi na kioske kupit prvi primjerak Liburnije za samo 10 kun i uživati u svim temama koje ste vi i cijela vaša ekipa pripravili za njih. Tako, evo još jedna zanimljivost koja je, to je da se, znači, list Liburnija, čisto da ljudi znaju gdje mogu se kupiti, dakle na svim kioscima tiska i novina, u svim Konzumima, u svim radnikovim prodavnicama, prijatnim prodavnicama, a ono što je posebno zanimljivo, to je da se list Liburnija može kupiti, dakle, i u Rijeci, na Korzu i to na tisku, onom velikom duhanu, također, to je i novinama na Korzu i da se može kupiti na 4 lokacije u Zagrebu. Odlično. Želim vam puno uspjeha. Nadam se da ćemo, obzirom na tematiku tiskanih medija, internet medija, ima prilike zajedno surađivati. Puno uspjeha i sve najbolje u daljem radu. Hvala vam lijepa i srdačan pozdrav i vidimo se ili na Liburnija netu ili u novinama Liburnija, ali bitno da je Liburnija da se okupila na jednom mjestu. Strdo spreda. Bog pozdrav. Bog.